Srdačan pozdrav. Dobrodošli na 34. program domaćeg i regionalnog radija OPA. No danas ne samo radija, već i videa. Predstavljamo ovotjedni top 10 singlova. Novi singlovi stigli su večeras. Izvlačimo na broju 10. Potpuno nove singlice su ovdje. Na 10. mjestu nalazi se De Tremeloes i album se zove Fa La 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 Le. Drug Emir predstavio je također sa nama danas u studiju. Dr. Magistar Rončević, drago mi je. Franto De Romano mene već jako dobro znate, pa krenimo sa glazbom. Idemo dalje sa brojem 9. Na broju 9 večeras izvlači Herr Dr. Magistar Rončević. Dozvolite. To je da kako Dance with the Shadows. Na broju 8 Drug Emir izabire Love Me or Leave Me. Sa naše drage slušatelje. Pitanje detalja da je ovo u izvedi Piercy Fate and His Orchestra. Druže mi. Let me be lonely. You won't be me. I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. na broju 8, a sada idemo sa brojem 7. Ostani s drugim, Milenko Gostić Ševa. Dugo te gledam, sumnje me muče, vidim da naši prošli su svi. Nemoj me žalit, samo mi reci, nevjerna zašto bila si. I sada kreće broj 6. Sam Shem and the Pharaohs. Oh, Juju Hand. The Big City Lights, of course. Ovo tjedna ljestvica je potpuno iznenađujuća, kao i uvijek na našem radiju i sada video programu OPA. I got a lot of your hair and a
U ploča koje smo odabrali večeras, singlovi koji će se slušati diljem zemlje i svijeta. Novica Urošević. Taj originalni, Neočekivano, posve neočekivano. odmah na prvu, Novica nas je oduševio. A tako je publiku. Ja sam sebi obećao sa tom ženom nikada više. Dosta mi je bilo, može srce i drugu da voli. I can get no. Dakle, jedan ovako manje poznati bend, ali izgleda se rapidno diže kroz ljestvicu. Naime, ime im je Rolling Stones ili Kotrljajuće kamenje. Zanimljivo, Nema boljeg poslije novice, ja bi se samo ubacio, ne? sigurno, to je tako jedan prirodan nastavak na novicu. Za band. Pa krenimo. jednostavno, ali kotrljajuće. Vrlo zarazno. Da se Sada. pjesma sa rednim brojem 3 izvuče iz izloga broj 3. Ipak je ovo jedna logična emisija. Prije svega, Spasoje Dukić nam je ovdje sa ljubavnim rastankom. Na broju 3 slušat će se na svim radio i TV postajama diljem Hrvatske svijeta i Dugog Sela. U oštroj konkurenciji sa prethodnim bendom moramo priznati, pa da čujemo malo nam je Intervencija u DJ setu, naravno. Glava nam odbija suradnju. Da. U selu bejaše ciganka stara. U selu bejaše ciganska stara. Volela čerku svoju, više nek ceo svet. Volela čerku svoju. Spasoje, bravo, Spasoje. Tu je bio ljubavni Zasluženo rastanak. treće mjesto, apsolutno zasluženo treće mjesto. Pustit ćemo tehnici da... Kao što su rekli moji kolege, zasluženo treće mjesto, idemo na srebrno, na drugo mjesto. Znači, ovo tjedna set lista, pratite i učite. palete. Color in Music, dakle, radi se o jednom takozvanom Early Bird Satellite i André Brasseur. Strana broj A. To znači, za nas koji brojimo heksadecimalno, riječ je dakako o desetki. Zanimljiv miks između ovog dosad što smo čuli. Samo hitovi na drugom mjestu, naravno. Nije li interesantno kako se na drugom mjestu našao čisti instrumental? To je samo govori o... Ništa to nije slučajno. I došao i taj trenutak za ono
Drum roll. Dakle, ovaj tjedan zaključujemo sa... Mislim da je red na... na voditelju same emisije, da? Franto i Romano. Evo, nekako mi je ova najdraža, pa da vidimo ovdje bi se moglo naći prvo mjesto. Prvo mjesto. Iz ruke u ruku i očekuje nas... Dakle, radi se o... Pa da ne čujemo. Pripremite se svoje olovke, fotoaparate, nadam se da ste upamtili što nas očekuje na broj 1. To će biti ovaj tjedan na svakoj radio i video stanici. Krenimo! Hej vi, sve je unutra. Moglo bi se to slušati još cijeli dan i to jedno za drugim zaredom, ali evo, vjerujem da smo došli do kraja koliko nam nudi ova naša emisija. Za ovaj tjedan vidite što ćete sve slušati, izaberite od ovih 10 svoj omiljeni broj. Ovo je bio OPA, domaći i regionalni program, radio i ne samo radio, već i video. U kombinaciji Franto de Romano, mene već znate koji vodim program, tu je bio drug Emir na tehničkoj podršci i Herr Doppel magistar Rončević. Potpuno nove singlice su ovdje, sljedeći tjedan izabiremo nešto novo. Stay tuned, subscribe and everything. Pozdrav!